Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim mišlere, jedan od najboljih i najomiljenijih blagdanskih kolačića. Obavezni su za Božić, a njihov predivan čokoladasto-kremasti okus osvojit će vas već na prvi zalogaj. Za tijesto trebamo 200 g glatkog brašna i 70 g šećera u prahu. Ubacit ću i 140 g maslaca, 1 žumanjak i 3 žlice kakaa. Miksamo sve dok se ne dobije homogena mrvičasta smjesa. A zatim ću ručno zamjesiti tijesto. Pobrašnit ćemo podlogu, prebaciti tijesto i oblikovati ga u kvadar. Zamotat ću ga u prozirnu foliju pa ga stavljamo u frižider da se odmori pola sata. Nakon pola sata izvadila sam tijesto iz frižidera pa ću ga prebaciti na pobrašnjenu podlogu. Razvaljat ćemo ga na oko 3 mm debljine. Nakon toga modlom ili čašom ćemo izrezivati keksiće. Ova modla koju koristim ima promjer od 5 cm. Oprezno ću ukloniti višak tijesta te odvojiti keksiće. Keksići se slažu na protvan od pećnice, podložen papirom za pečenje i to tako da među njima ostavite razmak. Peku se u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 13 minuta. Za to vrijeme višak tijesta od prethodne ture ponovo ću zamjesiti razvaljati i dalje izrezivati nove keksiće. Prvi keksići su gotovi i odmah dalje stavljam peći sljedeću turu. Kad su gotovi, ostavljamo ih da se ohlade na sobnu temperaturu. Ukupno mi je ispalo 46 keksića, što će biti dovoljno za 23 išlera. Za kremu ćemo u posudu koja će ići na paru razbiti 3 jaja, dodati 150 g šećera i 1 vanilin šećer. Sve miksamo da smjesa postane pjenasta. Zatim ću prebaciti posudu na lonac s vodom i kad zakipi, kuhati uz miješanje na pari da se krema zgusne. Kuha se oko 25 minuta. Prije nastavka videa pozivam vas da zapratite naš kanal jer ćete nam tako najbolje pomoći u snimanju novih recepata. Nakon toga kremu treba maknuti s pare i ostaviti da se ohladi na sobnu temperaturu. Povremeno je promiješajte da se ne stvori korica. Za završetak kreme izradit ću 100 g maslaca sobne temperature. U njega ću više puta dodavati ohlađenu žutu kremu i svaki puta sve dobro izmiksati. Kremu na pola sata stavljamo u frižider da se stvrdne. Za to vrijeme na pari treba napraviti čokoladnu glazuru.
U posudu ću ubaciti 100 g natrgane čokolade za kuhanje, pa uliti 4 žlice mlijeka i isto toliko ulja. Sve stavljamo na paru i otopit ćemo čokoladu uz miješanje. Po polovici keksića žličicom ću nanijeti čokoladu malo poravnati i prebaciti na rešetku. Drugu polovicu keksića prvo ću preokrenuti pa ih puniti s ohlađenom kremom koju sam prebacila u vrećicu za dekoriranje. Ako je nemate, poslužit će i žličica, ali ovako će išleri ljepše izgledati. Kremu ću prekriti s čokoladnim keksićima. Savjetujem da ovaj dio napravite što brže jer će krema na sobnoj temperaturi brzo omekšati. Išlere ukrasite prema želji, a ja ih najradije ukrašavam polovicama oraha i narezanim pistacijama. Sve treba dobro ohladiti u frižideru prije posluživanja, a najmanje 3 sata. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar. Ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!